gdje sam stavio one... A možda sam ih ostavio... Da, provjerit ću tamo. Čekaj malo, našao sam te. Evo prvog. Vjerojatno sam ih prošle noći ostavio ovdje dok sam sanjao. Mora biti oprezni, ali drago mi je što vas vidim. Danas sam ovdje kako bih vam ispričao priču. Ovo je priča jednog vrlo poznatog čovjeka, Hansa Christiana Andersena. On je prijatelj sve djece, svugdje na svijetu. Ovdje je slušao priče koje su mu ispričali stolovi, stolice, sad pa čak i stari ormar. Kakve je samo priče onda od njih napravio, čak je i mene stvorio. Rekao je, nitko ne zna toliko priča koliko mudar stari vilenjak Ole Lokvija. To sam ja. Oprostite na neuljudnosti. Ja sam Ole Lokvija. Neki me nazivaju bogom uspavanih snova. Recite mi, izgledam li vam kao bog? Ja sam samo običan čarobnjak. Kada odete spavati, ulazite u zemlju snova i tada ja stižem. Spavaš tako mirno. Ja na prstima vrlo tiho dođem do tebe i sakrijem ti se iza uha. Onda ti puhnem u glavu. Ovako. I ne osjetiš ništa. Jer sam ja tako mali, a ti... Si tako pospan. Onda otvorim kišobran. Ovo je moj... Kišobran za pričanje priča. Sada, spremni? Počet ćemo s pričom. U starom gradu, punom ljudi, gdje prekrasni vrtovi rastu na malim, sitnim prostorima. Evo našeg slavnog pisca. Dobro jutro, draga susjedo. Dobro jutro. Gerda. Pazi, zalijevala si gospodina Andersona. O ne, je li ljut? Nije ni pogledao gore da vidi da li zaista pada kiša. Nema ni jednog oblaka na nebu danas. Hej! Hej, gledaj! Pogledaj ono, Gerta. Lastavica je donijela ženi proljetni cvijet za njihovo gnjezdo. Hej, čekaj malo. Pogledaj ovo. Uzgojila sam ovo za tebe. Nije li lijep? Ja sam ovu crvenu uzgojio za tebe, Gerta. Kaj? Posadimo obje ruže u istu posudu. Može. Ovo je dobro. Ovako će zauvijek biti zajedno. Nikad razdvojeni. Kao mi, prijatelji zauvijek. Kaj? Dolazim. Gerta, večera. Dolazim. Sutra ćemo se opet igrati, Gerta, može? Može, Kaj. Laku noć. Onog dana kada je proljeće svanulo, Gerda i Kaj bi se nalazili na visećem vrtu između njihovih kuća.
Kada se hladan zrak spustio sa sjevera, jesenje kiše se pretvorile u snijeg, Kaj bi provodio duge zimske večeri u Gertinoj kući? Njezina baka im je pričala priče o svijetu. Tako smo sretni što imamo ovako toplu kuću na ovako hladnoj noći. Ah, gle, prvi zimski snijeg i svaka pahuljica izgleda kao bijela pčela. Znate li odakle dolaze? Daleko na sjeveru, nakon hladnih mora i zasljepljućih magli. Baš ondje. Usred zaleđenih vjetrova koje vode u zemlju gorkih oluje i smrtonosnih mečava. To je dom snježnih pahuljica. Svi su oni podanici snježne kraljice. Snježna kraljica? Da, na dalekom sjeveru, gdje se snijeg nikad ne topi, je veličanstven dvorac od najhladnijeg leda na kojoj blista svjetlo sa sjevera. Ondje živi snježna kraljica. Je li prekrasna, ha? Tako je prekrasna da se naježiš. Sjedi kao polarna zvijezda koja visi u dubokom hladnom svemiru. Sama je neuhvatljiva. Povrijeđena od vatrene ljubavi, postala je hladna poput leda koji je uvijek okružuje. Oči joj svijetle kao potočić koji odražava samo vlastitu sliku. Hoda kroz ogromne hodnike divne palače sama. Sobe su prepune blagom, ali nijedno nije tako važno kao čarobno ogledalo. Kroz ovo ogledalo može vidjeti svoje ogromno zimsko kraljevstvo. Morate znati, kada se u proljeće led počne topiti i zemlja je gola, snježna kraljica postaje slaba. Zato mora širiti kraljevstvo koliko može tokom zime. Ovo čini gledajući svakoga tko se ne preda njezinim zahtjevima, a najveća su je prijetnja oni topla srca. Pogledaj, promatra nas. Gerta, ona ne može ući. Dobro. Jesi li siguran, Kaj? Nije ti strah snježne kraljice? Nimalo, Gerta. Stavio bih je na vruću peć i rastopila bi se. Da, rastopila bi se. Bezobrazan dječak, on mene izaziva! Dignite se, ledene grančice, oštre kao strelice! Letite preko zemlje i probijte tom dječaku srce! Oni koji se usude suditi moj način plaćat će do kraja svojih dana! Probi mu oko, ljepota će mu izblijediti! Probi mu srce, prijateljstvo će oslabiti! Kada ovo završi, više neće biti Kaj! Sa hladnim, ledenim srcem bit će moj! Tako je glasno! Stvarno je velika oluja. Pogledajmo! Kaj, je li to snježna kraljica? To je samo snijeg, ja mislim. Snježna kraljica! Gleda nas! Pokušava ući! Jao! Nešto mi u oku boli. Boli u srcu. Kaj, daj da pogledam. Makni se od mene. Nije to ništa. Već je ispalo. Pusti me na miru. Naše ruže. Obično smeće. Glupo cvijeće.
Glupo, glupo. Kaj? Gerta, što se dogodilo? Bako, ne znam. Tako, tako. Mogu li s tobom? Obožavam se sanjkati. Ne, pusti me. Ali uvijek se zajedno sanjkamo. Ne padam. Dobro se sanjkam. Nećeš pasti. Mm-mm. Sjedni tamo. Dobro. Pažljivo. Prebrzo. Oh! Znao sam da ćeš pasti plačljivko. Gledaj kaj. Ne plačem. Boljelo je, ali ne plačem. Plačljivko. Uhvati se za mene. Jesi li dovoljno hrabar da se privežeš na moje saunice, Kaj? Išao bi brže od svih dječaka. Pođi sa mnom, Kaj. Pokazat ću ti očaravajuću palaču koju još nitko nije vidio. Dođi. Snježna kraljica, Kaj! To je Čarolija. Ne trebam te, Gerta. Pazi, prebrzo. Da li i dalje misliš da me možeš rastopiti na vrućoj peći, Kaj? Je li ti hladno, maleni? Dođi k meni. Hladan si. Tvoj poljubac je hladan. Tako hladan da boli. Neću te više ljubiti. Uskoro nećeš više ni osjećati hladnoću. Moraš mi vjerovati, Kaj. Moja je ljubav mirna i sigurna. Nikad te neće mučiti problemi. Odvešću te na predivno mjesto. Bićeš kraljević u mom kraljestvu i zaboravit ćeš sve o ovom životu. Osjećaj samo uništavaju ljude. Najbolje je biti iznad svega, kao što sam i ja, moj hrabri kraljeviću. Tvoje će srce uskoro biti tvrdo poput dijamanata. Nećeš znati za sreću, ali ni za tugu. Nećeš osjećati ništa. Bićeš kao ja. Ni sretan, ni tužan. Nećeš mariti za ništa i za nikoga. U tome ćeš naći zadovoljstvo. Zima je prošla. Godišnja doba su se izmijenila, a Kaj se nikad nije vratio. Naravno, svi su mislili najgore,
Svi osim Gerte, koja je u proljeće, kada snježna kraljica oslabi, uzela svoje nove cipele, poljubila baku za rastanak i zatim otišla u potragu za svojim prijateljem Kajem. Oprostite, lastavice, možete li mi reći, molim vas, gdje je palača snježne kraljice? Upravo smo stigli sa sjevera. Ovdje nema palače. Jesi li vidio mog prijatelja Kaja? Mislim da ne. Što je Kaj? Ja sam se tek rodio. Rijeko, reci mi, molim te. Znaš li gdje živi snježna kraljica? Rado ću ti dati svoje nove cipele. Molim te, odvedi me njenju palači. Nećeš uzeti moje cipele? Tvoja voda ide svugdje, čak i zimi. Sigurno si vidio palaču snježne kraljice. Palača. Uzeo si ih. Vodiš li me sada u palaču? O, kuda ideš? Joj, mene! Zdravo, djevojčice. Kako lijepo tebe što si me došla posjetiti. Zaustavite tu galamu. Tiho. Jadnice, odakle dolaziš? Rijeka me donijela. Ta velika, brza rijeka? Sigurno si jako umorna. Je li ovo palača snježne kraljice? Snježna kraljica? Ovo je moj dom. Dođi vidi. O, kakvo prekrasno cvijeće! Moj prijatelj i ja sadimo cvijeće poput ovog. Moraš mi ispričati sve o njemu. Nakon što se odmorimo i ručamo. O, ne smiješ se brinuti tako za prijatelja. Dođi, uživaj u mom predivnom vrtu. Sjednimo. Dovoljno je vremena za pronaći Kaja. Trebaš odmora. Evo, odspavaj malo. Kako ste znali za mog prijatelja Kaja? Tako. Kratki san. Zaboravi na sve. Neka ti se svaki dan proveden ovdje dojma poput sata, a tjedan kao dan. Zaboravi na snježnu kraljicu. Spavaj. Protiv svoje volje Gerta je spavala. Gospođa nije bila zla osoba. Ponekad je malo čarobirala, malo sebično čarobiranje. Vodila ju je snježna kraljica koja je mogla upravljati putem kojim je Gerta morala proći do snijega. Ali bez obzira koliko je zapreka snježna kraljica stavila pred nju, mala Gerta je išla dalje. Zaboravi. Što? Ruže.
osjećam miris ruža. Tko je to? Ne sjećam se. Osjećam se čudno. Kao da nešto zaboravljam. Ruže. Ruže. Crvene. Bijele. Bijele. Crvene. Ovo je dobro. Ovako ćemo zauvijek biti zajedno. Nikad razdvojeni. Kao mi, prijatelji zauvijek. Sada se sjećam. Kaj! O ne! Molim te, prestani! Molim te! Molim te, dobri vojnici, nemojte raditi buku. Ne želim da se ona žena probudi. Moram otići odavde. Ograda! Draga vrtna ograda, moram pronaći Kaja. Pusti me van, molim te. Preklinjem te. Hvala ti. Ha? Koliko dugo sam spavala, sada je jesen. Proljeće? Jesen? Kasno je! Kaj! Uspavana čarolija je trajala cijelo proljeće, ljeto i ušla u jesen. Vrijeme je odmicalo Gerti. Snježna kraljica je povraćala snagu kako se zima bliži i nakon prve zimske oluje Kaj će pripasti snježnoj kraljici zauvijek. Drage oceanske vode, sigurno ste vidjeli mog prijatelja Kaja. Zdravo. Oh, zdravo. Moje ime je Carson. Moje ime je Gerta. Primijetio sam da sjediš ondje. Kasno je. Jesi li ka dobro? Pa, tražim nekoga. Nema ga već jako dugo. Možda si ga u svojim putovanjima vidio. Mlad je dječak plave kose po imenu Kaj. Kaj? Možda. Pođi sa mnom. Pa. O, hvala ti. Ovo je kraljevska palača. O, palača snježne kraljice? Snježne kraljice, ne. Ona nikada ne bi imala ovako divnu glazbu. Gerta, ovo je moja žena. Drago mi je. Karana služi u palači. Ona je pomoćnica kraljevskoj obitelji. Večeras je kostimirani bal za sve u kraljevstvu. Stvarno? Ali... Ne mogu te pustiti unutra. Zašto ne? Dušo, nemaš cipele. Zaboravila sam. Dala sam ih. Karana, mora postojati način. Znam. Kasnije večeras, dok svi spavaju, pokušat ću te ušuljati. Hvala ti, Karana. Rock,
Sada, svi spavaju. Dobro. Čekaj, tiho. Evo, uzmi ovo. Hvala. Oh. Ah! Netko je tamo. Kako slatko. Misli da je netko tamo. Dušo, to je samo oklop. Slušaj. Čuješ? Prazno je. Da, prazno je. Čekaj, koliko još ima do kraja? Šš, moraš biti tiho, straža. Požuri, požuri, sakri se, sakri se. Hop, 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 dva, tri, četiri, hop, dva, tri, četiri, hop, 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 dva, tri, četiri, hop, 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 dva, tri, četiri, hop, hop. Oh. Jezivo. Sad. Moraš prestati brbljati. Dođi i moraš biti tiho. Gle, evo još jednog. Čudno. Zvuči drugačije. To je zato što je to pravi straža. Tiho. Požuri. Šuti. Konačno stigli smo. Kaj? Kaj, jesi li tu? Gerta. A, što? Ko si? Molim vas, samo su mi pomagali. Tko? Carsonovi. Sada, smirite se svi. Ne boj se, djevojčice. Sami, reci što ti se dogodilo. Molim vas, oprostite meni i mojim prijateljima. Samo su mi pokušali pomoći. Ko je ona? Što hoće? Mislila sam da si mi prijatelj, Kaj. Ko? Ja? Tražila sam ga posvuda. O, kako romantično. Onda sve ih oslobodite, stražari. Da, pustite nas. Sada idite. Pustite nas na miru. Hvala Bogu. Hvala Bogu. Straža, na mjesto. Napred marš. Na drugu stranu. Hop, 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 hop. Molim te, nemoj biti tužna, djevojčice. Rastužeš i mene. Da, i mene. Tako tužno. Kaj, mali dječak,
Nije bio Kaj. Jako tužno. Ali gdje? Gdje je Kaj? Da vidimo. Moramo pronaći led. Evo. Na vrhu svijeta, ovo je kraljevstvo Snježne kraljice. Dok je Gerta pričala princu i princezi svoju priču, Kaj je padao sve dublje i dublje pod čaroliju Snježne kraljice. Sirota Gerta, možda nikad ne stigne prijatelju na vrijeme. Više su, savršeniji su od cvijeća. U pravu si, Kaj. Tako su precizni. Niti jedna kriva crta na bilo kojem dijelu. Vrlo si pametan, Kaj. Ali one ne mirišu baš slatko uopće. Kaj, rekla sam ti prije. Nema mirisa niti piščeve pjesme. Nema radosti niti tužnih priča. Ne. Ne. Moraš sve zaboraviti, Kaj. Zaboravi. Da. Zaboravio sam. Zaboravi. Zaboravi. Znaš li što je to radost, Ka? Ne. A ljepota? Ne, ja ne znam. Sjećaš li se što je ljubav, Kaj? O, ljubav. To je, ne znam. Da, ruže. Gerta. Gerta? Sjećaš se Gerta? Da. U redu je, razumijem. Vrlo brzo će tvoje srce biti tvrdo poput dijamanata. Ova sjećanja te neće više zamarati. Vidjet ćeš što mogu napraviti. Gerta, dajmo ti ovu zlatnu kočiju. I ovo krzno da te grije. I u slučaju da ogladniš putem, osigurat ćemo ti da imaš dovoljno za jest. Mislim da ne bih uspjela sve to pojesti do kraja života. Moraš imati sve što ti treba. Sada ne moraš hodati. Možeš se voziti. Hvala vam. Divna je. Doviđenja. Doviđenja, Gerta. Doviđenja svi. Ne znam kako da vam zahvalim. Nadamo se da ćeš naći Kaja što prije. Tiho, tiho! Doviđenja! Hvala! Nadamo se da ćemo te opet vidjeti, Gerta. Za Kajem! Doviđenja! Kako su samo dragi. Tako sam sretna. Sretna? Zima brzo dolazi. Nikad nećeš stići prije prve oluje. Ja kontroliram okrutnost zimskih oluja, pucketajući žestok led koji prekriva zemlju, smrzavajuće smrtonosne vode. Nemaš pojma moje moći, ali ćeš vidjeti što mogu napraviti. Thank you.
uzdo, mala djevojčica. Sve. Hajde! Gdje idemo? Ali kaj? Sada vidite, u našoj priči Snježna kraljica uzrokovala mnogo problema za našu prijateljicu Gertu. Ali ona je svladala svaki sa hrabrošću i dobrim srcem. Bojim se da je ova zapreka možda pregruba za plemenit put naše junakinje. Ovuda, dođi. Ovdje ćeš živjeti. O. Sa ostalima. Ovo su sve moje igračke. Ova je zločasta i okrutna. O. Dobar dan, golubice. Ukrala sam ih iz šume. Oh, jadna stvorenja. Pleši. Pleši kako sam ti rekla, sobe, hajde! Osjećaš li se kada zadnji put nisi napravio što sam tražila, hajde! Ne! Ne! Prestani ga plašiti! Ti! Možda ja nisam raspoložena dobrom. Sada. Ja sam gospodarica, a ti si moja najnovija igračka. Mala, razmažena princeza. Ja nisam princeza. Ja sam obična djevojčica, kao i ti. Pokušavam spasiti svojeg najboljeg prijatelja, Kaja. On je u palači Snježne kraljice. Da, sigurno. Ali gdje? Ne znam. Glupo. Sjedni, hoću znati sve. U detalje. Kaj je najsrdačniji dječak koji je ikad živio. Jedne noći, za vrijeme užasne oluje, Snježna kraljica se pojavila pred nama. Začarala je Kaja i on je postao druga osoba. Postao je zloban i hladan, baš kao i ona. Nekoliko dana poslije, došla je sa saonicama na gradski trg. A Kaj, i dalje začaran, zavezao se na saonice. I saonice su nestale. Uzela je Kaja sa sobom, daleko, na hladan sjever. Stani, stani!
Moramo nešto učiniti. Ali što? Kad bi barem ja imala prijatelja poput tebe. Znamo. Vidjeli smo ga. Tvoj prijatelj Kai prošao je pored nas. Bio je sa Snježnom kraljicom. O, vidjeli ste ga? Preletjela nam je iznad gnjezda. Gore na sjeveru, u zadnji lap, gdje smo bili djeca. Endah je zamrznuo sve osim nas. Zamrznula nam je majku. Zemlja lap. Gdje? Ja sam iz zemlje lap. O, kako je prekrasno tamo. Prestanite s pričom. Ne, oni znaju gdje je Kai. Sjedni. Sigurna sam da svi lažu. Vidjeli smo ga. Vidjeli smo ga. Ja sam ga vidio. Jesi? Što sada? Čekaj. Gledaj, pustit ću te kući, ali moraš ovo napraviti. Odvedi djevojčicu Snježne kraljice. Učinila bi to. Juhu, ona ide dalje. Tišina. Čekaj. Ili ću se predomislit. Molim te. Tako, tvoj gubitak. Sada, uzmi ovaj šešir i ove rukavice i ovaj kočak. Hvala ti. Čekaj, zadržat ću kočak za sebe. Zadrži ga. Brzo, idi. Dragi Piliću, imaš dobro srce. O, prestani. Sada pođi. Možda ćeš opet dođi. Požuri. Doviđenja, prijatelji moji. Doviđenje, dragi Piliću. Pođi, mrzim nježnosti. Idi sada. Hajde, idi. Sjećat ću te se. Doviđenja. Nikad nisam imala prijatelja. Ona je jedina osoba koja me ikad voljela. Svi van. Idite! Glupe ptice! Odletite! Slobodne ste! Ne trebam nikoga! Samo... Idite. Idi. Znam da niste u istinu igračke. Jezero je smrznuto. Izgleda da je led tanak. Možda ne izdrži našu težinu. Dragi sobe, moramo doći do Kaja. Preklinjem te. O, ne znam. Moramo to učiniti. Dobro, sobe, dobro! I am stronger, I am stronger, but she can't be let.
jadna stvorenja. Istina je, Snježna kraljica je bila ovdje. Ali davno je to bilo i nije zaustavila saonice. Kaj, jeste li ga vidjeli? Bio je... netko. Bio je tužan i promrzao. Ne! Dragi sobe, moramo se požuriti, Kaju. Važno je da stigneš do njega prije prve zimske oluje. Ali kako? Uzmi ovu poruku. Ovo odnesi finskoj ženi, ona će ti pomoći. Slobodan si, slobodan si! Dođi kući, dragi brate! Moj prijatelji, opet sam slobodan. Ali moram ispuniti obećanje. Vratit ću se. Odvedi djevojčicu Snježnoj kraljici. Kaj? Kaj? Gdje si, Kaj? Ona treba snagu i moć 12 sobova. Ne, ona je već jaka. Što može biti jače od vjernog srca? Ali uskoro, Kaj će pripasti Snježnoj kraljici? Oluja bljesi. Sada, ostalo je malo vremena. Budna sam, idemo, sada! Moraš uzeti svoje rukavice! Nemaš cipele! Ne! Bez cipela ćeš se smrznuti! Smrznut ćeš se, o da! Smrznut ćeš se! Molim te, sobe! Nemamo još puno! Pokušat ću! Pokušat ću. Ja sam iscrpljen. Molim te, sobe, moramo ići dalje. A ti to možeš, molim te. Berta, snaga me napušta. Ne, moraš ići dalje, molim te, ustani. Moramo naći Kaja. Mi... Molim te! Oprosti, što ja to radim? Žao mi je! Ne, meni je žao. Vratit ću ti se. Odmaraj. Snježne oluje, mečave i vjetrovi, štitite moj dvorac. Zaustavi ovo odlučno dijete. Ne smije doći do moje palače. Vjetrovi, pušite najjače. Led, smrzavajte najhladnije. Morate ju zaustaviti.
Kaj? Kaj? Gdje si? Kaj? Ovaj, ne? Kaj? Jesi li to ti? Ha? Nemoj. Nemoj me gnjaviti. Kaj, Gerta je. Zar mi se ne sjećaš? Molim te, Gerta je. Stani. Tvoje suze, one mi stvaraju bol. Au. A. Kaj? Ledene strelice, čarolija snježne kraljice. Što je? Što se događa? Gerta, draga Gerta. O, prepoznaješ me, o kaj! Nedostajao si mi, kaj! I ja sam bio usamljen bez tebe, Gerta. To! O, prijatelju moj. Gerta, o ne. Snježna kraljica. Trči, brzo. Ne, prekasno je. Gotovo je. Nije tvoj. Ja sam bila ovdje prije kraja prve zimske oluje. Volimo se. Uspjela sam. Ostavi nas na miru. U pravu si. Pobjedila si. Nemam moći protiv topline dva voljena srca. Slobodni smo! Je! Yeah! Idemo kući! Prijatelji moji! Uvijek ću biti tu za vas! Hvala! Hvala! Uvijek budite jaki u ljubavi! Hoćemo! Obećajemo! Zdravo! Uživajte u životu! Hoćemo! Naše ruže. Procvale su. Za nas. Opet.
Pa, naša je priča sretno završila. Svima vam želim ugodne i sretne snove. Glasove posudili Andreja Baković, Ivana Štefić, Filip Juričić, Leonardo Baksa. Tonska obrada, Novi mediji, Zagreb.